U najvećem pravosudnom slučaju u Hrvatskoj, slučaju Agrokor, idućeg tjedna, kao što je najavio Ivan Turudić, sudac Visokog kaznenog suda, očekuje se i službena odluka o zakonitosti vještačenja na kojem se temelji optužnica DORH-a. To je slučaj koji traje već 7 godina, a u kojem do sada nema ni potvrđene optužnice. U studiju Novog dana s nama je Anto Nobilo, odvjetnik. Gospodine Nobilo, dobar vam dan. Dobar dan. Idemo pogledati prije svega izjavu suca Turudića. Čini mi se da je najavio jednu odluku koja je službeno, čini se, već donesena, raspravljena. Sada se treba i službeno napisati i poslati na sud. Idemo čuti što je rekao sudac Ivan Turudić. Dakle, želite mi reći da je odluka donesena u ovom slučaju, da još mi ne znamo i da nije javno objavljena? Da. Zašto? Zato što je, što zakon tako govori. Zakon tako određuje, to je nejavna sjednica kada se odlučuje o zakonu, to se dokaza, tako piše u zakonu o kaznenom postupku. Dakle, mi već mjesecima imamo odluku za koju ne znamo. Ne, mjesecima. Ne, nedavno je bila sjednica vijeća. Nedavno, prošli tjedan ili tjedan prije, ne znam, točno je bila sjednica vijeća. Dakle, nije... Kakva je odluka donesena? Pa ne mogu vam to reći. To se ne smije reći. Odluka mora i je sada otišla, sada je izrađena i sada će biti upućena u evidenciju sudske prakse. Znamo u studiju Anto Nobilo. Gospodine Nobilo, kako komentirate ovu izjavu suca Turudića? Ne, ovo je sve točno. Dakle, oni na najavnoj sjednici odlučuju i nakon toga izrađuju odluku i zadnja kontrola, da li je to u skladu sa sudskom praksom, je upravo ta takozvana evidencija. To je na neki način sud nastoji u svim sličnim slučajevima donositi slične odluke, pa onda imamo jednu kontrolu da neko ne iskoči. U svakom slučaju, ja mislim da smo mi idući tjedan ćemo biti upoznati sa tom odlukom. Koliko će biti magnituda, značenje, važnost te odluke koje će sada donijeti visoki sud? Izuzetno. Dakle, izuzetno i pozitivno. Negativna i negativna odluka bi bila izuzetna, jer se radi o jednom velikom slučaju. Drugo, u povijesti pravosuđa, ja ne znam da je se državno odvjetništvo usudilo ući u takvu manipulaciju. Ja bih rekao čak i prevaru. Dakle, oni su našli manekena vještaka u Poljskoj, a faktički, i to su znali, to su ugovorili, znali su da će KPMG Hrvatska provesti vještačenje, a bili su svjesni da KPMG Hrvatska radi za privremenu upravu i da je zato dobro plaćeno i da su u sukobu interesa. I oni su to htjeli sakriti, čak su napravili ugovor da to mora biti tajna, da se to ne može otkriti. Nikad, apsolutno nikad državno odvjetništvo nije ušlo u takve protuzakonitosti za koje ja držim da ima elemenata i kaznenog djela. Prema tome, ako to je, hoću podcrtati značaj odluke Visokog kaznenog suda. Ako oni to propuste, onda je Hrvatska u velikom problemu. A ako oni odrede da je to nezakoniti dokaz i ako to obrazlože na detaljan i kvalitetan način, mislim da će u državnom odvjetništvu morati biti potres. Idemo sada nekako redom rekonstruirati što se sve događalo ovih gotovo 7 godina. Dakle, normalno smo istragu proveli. Nakon toga smo imali optužno vijeće. Optužno vijeće je u prvom naletu odbilo naš prijedlog da se proglasi nezakoniti dokaz. Niz odvjetnika se žalilo. Upravo sudac Turudić kao predsjednik vijeća koji je odlučio o žalbi ukinulo je tu odluku optužnog vijeća i dalo otprilike pravce u kojima bi trebalo raditi. Ponovo smo napravili optužno vijeće, saslušali smo i to jako, jako dugo, kroz 2 dana, mislim 8-9 sati sve skupa smo saslušavali Kamal Ismaila i mislim da smo utvrdili sve elemente tog zaista neobičnog dijela i na kraju je optužno vijeće Županijskog suda u Zagrebu donijelo odluku da je to nezakoniti dokaz. Tužilaštvo se žalilo i sada je Visoki kazneni sud donio odluku za koju ja
ipak se nadajem i držim da će biti zakonita jedna moguća. Idemo točno detektirati o čemu je dakle sada odlučivao Visoki kazneni sud. Dakle, odlučivao da li je vještačenje Kamala Ismaila zakonito ili ne. A zašto smo smatrali, pojednostavljeno rečeno, da je nezakonito? Upravo ovo što sam rekao. Prema dokazima koje smo imali materijalnim o broju sati, koliko je Kamal Ismail radio, mislim da je radio 400 sati, i koliko je radio zagrebački KPMG, mislim da je 2000 i ne znam još koliko sati, otprilike 10% je radio Kamal Ismail, a ne pozna hrvatski jezik, ne može čitati hrvatske dokumente, potpuno je jasno da je KPMG Hrvatska to napravio. Međutim, KPMG Hrvatska u isto vrijeme radi za Fortenovu, odnosno tada je to bila privremena uprava Agrokora na čelu sa Ramljakom. Da plaćaju ih, mislim, u to doba 6-7 miliona eura paralelno sa ovim vještačenjem. A privremena uprava Agrokora je podnijela kaznenu prijavu protiv naših branjenika, stavila je odštetni zahtjev i kao oštećenik je stranka u postupku. I ne možete vi kao stranka u postupku plaćati sa strane vještaka koji će vještačiti vama u korist, a Agrokor je stavio visoki odštetni zahtjev. Prema tome, a što je najgore, državno odvjetništvo je sa Kamal Ismailom sklopilo ugovor da neće otkriti ko zaista radi na tom vještačenju. A onda počerka od ključne osobe koja je potpisala taj ugovor iz državnog odvjetništva zaposli se u KPMG Hrvatska. Pa kućete gore. Koje su moguće odluke koje bi sada Visoki kazneni sud mogao donijeti i zapravo kakva bi bile onda njihove posljedice? Dakle, dvije odluke on više neće ukidati i vraćati na ponovno. To je jedan put napravio, mislim da više neće. Sad će biti konačna odluka. Ili će reći da je taj dokaz zakonit, ili će reći da je nezakonit. Ako kaže da je zakonit, a osobno ja, svi branitelji i vijeće Županijskog suda je zauzelo jedinstven stav da se radi o nezakonitom dokazu. Vrlo je detaljno sutkinja Pražetina to objasnila i obrazložila. Ja očekujem prema svom najboljem pravnom znanju da to može biti jedino i isključivo potvrđivanje njene odluke, to jest proglašavanje tog dokaza nezakonito. Može li se naći neko rješenje koje bi omogućilo potvrdu optužnice sa ovim vještačenjem, eventualnim izmjenama potpisa ili načina na koji je to vještačenje službeno, formalno dio ove optužnice? Bit ove optužnice je da imate lažna financijska izvješća i da su ta lažna financijska izvješća rađena kako bi Todorić mogao uzeti dividendu. Dakle, apsolutno pojednostavljeno, to je bit. Da bi to utvrdili, to može samo financijski vještak utvrditi da li su ispravna bila financijska izvješća ili nisu, da li, šta je naštimavano, ako je naštimavano i tako dalje. Ne možete u financijskim predmetima gdje imate neki problem financijske prirode, ne možete ga riješiti bez financijskog vještaka. Isto kao što ne možete tjelesnu povredu utvrditi da je teška, a da vam liječnik, sudsko-medicinski vještak, to ne kaže. Dakle, bez vještačenja, to je ono srce ovog postupka. Bez toga nema ovog postupka. Dakle, ovaj postupak ne postoji. A kako smo vidjeli da je lažno vještačenje, da je nezakonito vještačenje, da se radilo o kriminalnoj manipulaciji i udruživanju, jednostavno u ovom predmetu gotovo da ništa više ne postoji. Ako se ipak potvrdi da je ovo zakonito vještačenje, ako sud donese takvu odluku, kakve bi onda bile posljedice, odnosno što bi se dogodilo sa cijelim postupkom? Čujte, postupak bi išao dalje, onda bi bio potvrđen optužnica, išlo bi suđenje i mi bi to rušili na suđenju. Prema tome, išli bi u prvi stupanj, drugi stupanj, Ustavni sud, Europski sud, jednostavno to ne može proći. Dakle, palo bi, ako sad ne padne,
palo bi kasnije. To bi značilo da je zaista, dakle, cijeli ovaj postupak, to je moja procjena, kazneni postupak, je kao jedna velika afera dignut i održavan da bi se u miru moglo sprovesti operacija Borg i to izuzimanje Agrokora iz vlasničke strukture Ivice Todorića. I ta afera kaznena koju sad prisustvujemo u datom momentu je ispunila tu funkciju. Svi smo bili na to koncentrirani, a sa strane jedna milenijska operacija napravljena, nikad tako velika tvrtka nije promijenila vlasnika po takvim okolnostima. Prema tome, to je bila funkcija ovog predmeta i taj predmet se sad održava. On ima svoju pravosudnu sudbinu, ali ja držim da će nakon ove odluke to morati doći u neke realne okvire. Morat će se vratiti u istragu. Morat će se napraviti jedno ozbiljno nepristrano vještačenje i otprilike za 2 godine ćemo mi biti tu gdje smo danas. I razgovarat ćemo o optužnom vijeću i potvrđivanju optužnice. A ja bih rekao, onog momenta kad otiđe Zlata Hrvoje Šipek, netko ko će razmatrati realno taj predmet, značajan broj okrivljenika uopće neće biti optužen. Jer u tom predmetu smo svi sad fokusirani na vještačenje. Ali recimo s pozicije moje klijentice, ne postoji ni jedan dokaz da je ona, kao što se trži u optužnici, glasala za ta financijska izvješća i znala da su ona lažna. Ona uopće nije glasala. Oni navode neke datume kad je uprava zasjedala. Uprava uopće nije zasjedala. Sve to je izmišljeno. Ne postoji uopće dokaza. Dakle, a ne samo za nju. Za niz drugih ljudi ne postoje uopće dokazi i objektivan tužilac koji neće ovisiti od politici ne može ni osnovanu sumnju postaviti za značajan broj ljudi u ovom predmetu. Ja ću vam reći još nešto. Operativci državnog odvjetništva su napravili elaborat o odustanku protiv značajnog broja ljudi u ovom predmetu. Napravili su neku promemoriju koju su poslali državnoj odvjetnici i svi su se potpisali da ova optužnica nema osnova za ovoliki broj ljudi. Došao je zapovjed da se to mora optužiti. Dakle, ova optužnica, ako bude odluka kako mi očekujemo, ovaj predmet bi morao izazvati potres u državnom odvjetništvu i natjerati ih da počnu raditi nezavisno po pravilima struke. Dakle, operativci imaju faktički isto stanovište kao i mi. Kad govorimo o samoj optužnici, u cijeloj ovoj istrazi koja sada već traje gotovo 7 godina, koliko i dalje stojite kod svoje procjene? Svojevremeno smo razgovarali o njoj da bi ovo mogao biti proces koji je opsegom jedan od najvećih u Hrvatskoj, da, i da bi mogao trajati od 10 do 20 godina. Očito je. Ako mi moramo novo vještačenje napraviti, ozbiljno vještačenje se ispod 2 godine ne može napraviti. Dakle, doćemo na 9 godina. Pa ćemo onda jedno vrijeme potvrđivati ili ne potvrđivati optužnicu i onda će početi suđenje. Tek. Dakle, potrošili smo 10 godina. Mi znamo za niz predmeta gdje suđenja su prvostupanjska trajala 5, 6, 7 godina. Realno je da je otprilike do 5 godina traje ovo suđenje. Onda imate žalbeni postupak i recimo da se ukine, preći ćete 20. Ako se ne ukine, unutar između 15 i 20 će vam se završiti ovaj postupak. Kakav je onda zapravo u ovom slučaju rezultat državnog odvjetništva i načina na koji se uopće vodio cijeli slučaj Agro? To je jedan primjer. Dakle, ja sam često kritičan državnog odvjetništva, ali ovo od udara, ovo ni oni nikad nisu radile. Ja sam baš kod vas, mislim, rekao, postavio pitanje kad je to bilo onako u žiži događanja, imali neko odrasta u državnom odvjetništvu. Jer ovo su dječje priče što su oni radile. Dakle, oni su se toliko zaigrali, toliko su osjećali moć,
A ja to čitam, osjećali su moć jer su imali podršku politike. Jer su imali vjetar u leđa jer su išli u istom pravcu kao i politika u tom momentu. Koji bi se državni odvjetnik usudio napraviti ovakvu manipulaciju sa skrivenim vještačenjem, što nam početku ovog razgovora govorio? Ko bi odvjetnik radio ugovor da sve to mora ostati tajno? Premda zakon o kaznenom postupku jasno kaže da moramo znati ko je vještak, da možemo vidjeti da li u sukobu interesa, da ima kvalifikacije i tako dalje. Dakle, ovdje su rađene stvari koje teško su spojive sa profesionalnim obavljanjem tužilačke funkcije. Ona ima uvijek amplitude, ali ovo je iskočilo. Hoću reći da je ovaj predmet očito u jednom momentu bi imao stratešku važnost, da je određena politika stala iza toga, da je državno odvjetništvo osjetilo da ima punu podršku i da ima otvorene ruke, da može raditi što hoće. Kakve bi onda bile političke posljedice ako se slučaj već sada vuče 7 godina, ako nemamo pravosudnu ili pravomoćnu optužnicu i ako na kraju ne dođemo do one presude koja se očekivala? Čujte, ni prvi ni zadnji predmet koji je trajao toliko dugo. Mi smo tu i govorili o predmetu Podravka, Damir Polančec, 12 godina i tako dalje. Nije to izuzetak. Ali ovdje je važno kako će se završiti. Ako se završi na jedan pravedni način, pokazat će se da naše pravosuđe, prije svega sudovi, ipak imaju svoju snagu i oni mogu apsorbirati najteže predmete na pravedan način. Međutim, pravda se neće zadovoljiti. Recimo, moja klijentica, za koju apsolutno ne postoji dokaz, dakle, to je optužnica bez jednog dokaza kontra nje, je poslovna žena. A u današnje doba, ako imate tako veliki kazneni posao koji je u medijama i tako dalje, vi ste reputacijski rizik za banku. Vi ste reputacijski rizik za poslovne partnere. Vama se zatvaraju računi, ne žele poslovati s vama. Dakle, velike su štetne posljedice o kome oni ljudi koji su radili manipulaciju sa Kamalom i Smajlom i tako dalje, nezrelo nisu razmišljali. Biti državni odvjetnik je velika moć. Optužiti čovjeka ili ne optužiti, utječete na sudbinu ne samo jednog čovjeka, nego cijele obitelji. Jer jednostavno ta obitelj više ne živi u normalnim okolnostima, kao da su dobili neku tešku bolest. I međutim, potrebno je donositi, ali morate donositi odluke savjesno u skladu sa zakonom, odgovorno, a ne karijeristički i osluškujući šta politika od vas traži. Trudimo se ovaj slučaj naravno pratiti potpuno nepristrano, ali kako vidite tu poziciju u kojoj imamo glavnu državnu odvjetnicu koja je podnosila izvještaj u Saboru i koja se zapravo žali na nedostatak podrške, prije svega javnosti, medija, i mi na ovaj način zapravo razgovaramo jednostrano. Da, vi ste branjenik, odnosno branitelj jedne od optuženih u ovom postupku, vrlo rijetko imamo priliku dobiti kvalitetne i dobre informacije iz državnog odvjetništva i zapravo pratiti ovakve slučajeve. Nema nikakvih načina da se oni prate. Kako tu bitku državno odvjetništvo uopće može dobiti? U čemu griješi Zlata Hrvoj Šipek? Ona griješi u puno toga. Prvo, najveću grešku je napravila što je preuzela taj posao. Dakle, ne bih htio ništa protiv nje govoriti u smislu osobe. Ljudi kažu da je izvanredno dobra stručnjakinja za imovinsko pravo. Ja to respektiram, ali moraš znati svoje granice. Kao da se ja sad počne bavim obiteljskim ili imovinskim pravom. Naravno da sam nešto učio na fakultetu, nekog vraga znam, ali nije to nivo profesionalni koji bi ja mogao raditi. Ona se nije smjela toga prihvatiti. To je njena najveća greška. Iz toga sve je li pozicija proizlazi. Glavnog državnog odvjetnika, pozicija koja izaziva ili traži izuzetnu stručnost u kaznenom postupku ili kaznenim djelima, ili ipak borbu za neovisnost i poziciju državnog odvjetništva kojeg bi branila od bilo kakvih pritisaka i jedno i drugo. I politike i opozicije. Jedno i drugo. Dakle, glavni državni odvjetnik mora biti kišobran. On mora biti štit. On mora primati sve munje iz javnosti, iz politike i sve primati na sebe, amortizirati kako bi njegovi ljudi mogli raditi u skladu sa zakonom. Što vam onda govori situacija u kojoj nemamo kandidata za primjerice šefa USKOK-a?
Različiti razlozi mogu biti. Recimo neki koji su kvalitetni možda se čuvaju za mjesto glavne državne odvjetnice. Drugi razlozi možda su poučeni onime što se desilo Marušić koja je morala zaista pod čudnim okolnostima napustiti to mjesto nakon što je nekoliko stvari velikih odradila. Dakle, očigledno misle da državni odvjetnik ih dovoljno ne štiti ili državni odvjetnik moguće radi pritisak na njih, jer u pravilu politika nikad ne djeluje prema šefu USKOK-a, prema zamjenicima. Oni imaju link prema glavnom državnom odvjetniku. Oni ga imenuju, oni ga predlažu i tako dalje. Koliko je točna ili iz vašeg iskustva moguća teza da su neke od istraga u državnom odvjetništvu i USKOK-u morali biti sačuvani unutar kruga ljudi koji su radili tu istragu, ne podijeliti detalje sa glavnom državnom odvjetnicom da bi mjere ili da bi cijela istraga mogla Ja nemam podatke, ali miriše mi. Dakle, moj dojam je slučaj Horvat. To premijer nije znao. Premijer je bio u šoku. Ja sam mu vidio oči kada je govorio, osjetio sam. Uhapsili smo aktualnog ministra u subotu. On nije bio obaviješten. I recimo to je moguće taj slučaj. S druge strane, šef USKOK-a je čovjek od glavnog državnog odvjetnika. On ga predlaže. Možda nitko ne želi biti kadar od Zlate Hrvoje Šipek. Jer sljedeći državni odvjetnik vjerojatno će morati čistiti za njom, pa će onda počistiti i ravnatelja USKOK-a. Zbog toga pred njen odlazak niko ne želi dobiti tu stigmu da je njen čovjek i da je na mjestu ravnatelja USKOK-a došao njenom voljom, njenom predlogom. To je možda najvjerojatniji razlog zašto se nitko nije javio. Još jedno pitanje za kraj, a to je promjena kaznenog zakona koje se najavljuje. Puno je sada riječi o tome. Tvrdi se, čak eksplicitno najavljeno je, potvrđuje se da se u tim novim izmjenama ne bi moglo optužiti novinare ili medije za prenošenje informacija iz istrage. No, međutim, mnogi smatraju da je to zapravo nešto što je neodrživo i da u praksi to ne bi bilo moguće. To je fake i to je, dakle, čini se da se političari više manje jedino novinara bojele u svojoj ukupnosti jer utiču na rejting i zato je to izbačeno. Međutim, to nije točno. To je lažna tvrdnja. Zašto? Zato jer tu zloupotrebu, ok, mogu napraviti oni koji sudjeluju u postupku, to mi je jasno. Tužilac, branitelj, kogod. Međutim, novinar može biti poticatelj. Dakle, ako vi dođete kod mene i nagovorite me da vam dam ja neku informaciju ili neki dokument, ok, ja ću napraviti kazneno djelo, ali vi ste me potakli. Prema tome, vi ste također kazneno odgovorni kao poticatelj i to niko ne može promijeniti. To je u općem dijelu kaznenog zakona i ne može se neka struktura, dakle, svi koji su novinari bit će izuzeti od kaznenog postupka. Još jedan detalj, a to je, dakle, govori se o tome da novinari ne mogu biti kažnjeno gonjeni, ali pitanje je mogu li biti prijavljivani, mogu li biti pozivani na obavijesne razgovore, može li se od njih tražiti da odaju svoje izvore zbog kojih su objavili taj tekst i naravno biti na taj način izvrgnuti ne samo pritiskom oni, nego i njihove redakcije, obitelji, oni koji su povezani, dakle, s njima. Prvo, novinar može biti kazneno odgovoran kao poticatelj. Drugo, svatko koji ima neka saznanja o izvršenju kaznenog postupka može biti pozvan kao svjedok. Dakle, apsolutno onda i novinar. Ok, novinar će reći ja imam zakonsko pravo da ne odam svoje izvore. Ali vi imate svoj mobitel. Komunikacija između vas i onoga koji je napravio kazneno djelo može biti krucijalna za to, dakle, mogu, za dokazivanje tog kaznenog djela. Mogu vam ući onda pretražiti mobitel, vaše kontakte, eventualno komunikaciju. Dakle, tko može izdati takvu mjeru nadzora ili obrade novinara? Sudac istrage. Sudac istrage na prijedlog državnog odvjetništva kao u svakom drugom slučaju. Dakle, to da ovo nije presija prema novinarima je jednostavno lažna tvrdnja koja je bačena u eter da bi lakše prošao toj zakon. Ipak, u pozadini svega teško se oteti dojmu da je sve krenulo nakon što su objavljeni transkripti i slučaj u kojem se pojavio i AP. Koliko je zapravo to, ako sad promatramo to izvan konteksta novinara, pokušaj da se zaustavi objava informacija koje imaju
javno značenje i važnost, a dio su neke. Pogledajte, kada uzmemo općenito u zadnje vrijeme, dakle, najviše je vladajuća struktura destruirana sa vijestima iz kaznenog postupka. Dakle, kazneni postupci su na neki način postali isprepleteni sa političkim nekim odnosima. Mi ne vidimo od strane opozicije neku suvislu kritiku u suštinskim stvarima, u gospodarstvu i drugim segmentima funkcioniranja društva, nego se sve svodi na povezivanje vladajuće struktura sa nekim kriminalnim događajima. Vjerojatno je to pouka iz vremena kad je pao Sanader, pao je i HDZ. Međutim, to se, mislim da je to pogrešno od strane opozicije. Treba propitivati, treba destruirati svaku korupciju i tako dalje, ali to ne može biti osnova politike. Tako da se opozicija svela faktički na podržavanje novinara u otkrivanju nekih korupcionaških afera i to je jedini način na koji oni objektivno štete vladajućoj stranci. Ovo je zakon neće potpunosti, a u jednoj značajnoj mjeri će to prigušiti i ti kazneni slučajevi neće toliko direktno biti svakodnevno umješani u političke događaje. Ipak, bez obzira na ovu promjenu zakona, tu se postavlja najvažnije pitanje, a to je ima li javnost pravo znati detalje iz istrage koji imaju javnu ili važnu značaj za politički i javni društveni život? Naravno, jer radi se o našim sudbinama. Recimo ovaj Kamal Ismail. Nikad, koliko smo mi razgovora o tome vodili, koliko su svi drugi vodili razgovora, to je bila tajna. Niko ne bi znao za ovu manipulaciju državnog odvjetništva koju su napravili. A to je krucijalno. Jer ako državno odvjetništvo svjesno krši zakon da bi oštetilo nekog građanina, a to je onda kraj funkcioniranja pravne države. Dakle, neke stvari treba, ja mislim da je uvijek čuvano interesi pojedinih okrivljenika i tako dalje. Nije napravljena nikada, što sam ja primijetio, šteta kaznenom postupku. Ali ako nešto ima veći, širi društveni značaj, to moramo znati sad, u realnom vremenu. Koga interesira za 20 godina kad završi afera Agrokor, što je bilo prije 20 godina? Prošlo vrijeme, nebitno je. Dakle, moramo sad znati da bi mogli mijenjati stvari u našem društvu. Gospodine Nobilo, hvala vam na razgovor. Hvala vam.